dobra, zašto sama sjediš tu na basamacima? E, Amra, nemoj plakat, nije vakat, niđe nazad ti ti nam. Amra, please, samo tiše, neću više, tako mi malog meša dam. Koliko pa sutra novi list, cijetni kist, da oboji nam dan. Od sutra vozra pali šal, kladiona, vozra tombola. Od sutra ja i ti, samo mi, apartman i Makarska. Fudbalski klub Željezničar, evo već treću godinu za redom, se ponovno uključio u projekat Sarajevo Holiday na Krijeta. Nakon izuzetno dobrih impresa koje smo imali protekle dvije godine i odziva svih naših navijača, odlučili smo se da jedno uđemo u ovaj projekat. Kao i protekle dvije godine, dakle, imat ćemo ponovo druženje igrača sa navijačima, jer se tu jako pokazalo jako dobro protekle dvije godine i u planu su nam ponovo i pakeće koje smo trebali raditi. Što se tiče same ponde, oni koji dolaze iz naš fan shop, koji dolaze znaju o čemu se radi, na ovaj način ćemo se samo još više približiti turistima koji će biti u našem gradu prije i poslije godine. Tako se stvarno nadam da ćemo imati dobru posjećenost, kako je bilo protekle godine, da ćemo se na ovaj način ponovo dodatno približiti svim navijačima, ali i turistima koji su u gradu. E, Amra, zašto sama sjediš tu na basamacima? E, Amra, nemoj plakat, nije vakat, niđe nazad ti ti nam. Evo, brišem, bracim broj, Amra, bit ću samo tvoj, bit ću samo, samo tvoj. Tvoje suze bole više, nejde genek protiv čelika. Jer sutra je pravi